Dakle, tema mog današnjeg predavanja bila je labinska arhitektura, odnosno povijest arhitekture grada Labina u svjetlu arhivskih izvora koji se nalaze naravno najviše upravo u Državnom arhivu u Pazinu, koji su naravno proučavani naročito od strane bivšeg direktora Jakova Iličića i cijelog niza drugih zanimljivih istraživača. I naravno pogledali smo malo i još druge izvore koji su se pokazali zanimljivi za labinsku povijest, pa se tako tu pronašao jedan crtež nekog mletačkog inženjera iz biblioteka Čivika u Trevizu ili neki drugi izvori koji su naravno bili već poznati, ali možda nisu bili stavljeni u kontekst ovako labinske povijesti. Ono što me zanimalo bilo je istražiti koje bi bile nekakve javne narudžbe, pa smo onda razgovarali o tome kako su mletački podestati koji su bili u gradu po 32 mjeseca obično postavili često svoje grbove na neke građevine koje su ulagali ili koje su donirali, pa se onda može po tim grbovima i nekim još dodatnim dokumentima naravno utvrditi da ta točan datum spomenika, ali u nekim slučajevima to je zapravo i dovelo u određenu zabunu, jer recimo na gradskom vratima Svetog Flora postoji zapis da je on grbovi, da je se ona iz 80. godina 16. stoljeća, ali sama forma vrata i neke još druge karakteristike zapravo ukazuju na nešto kasniji datum koji se eto može povezati i sa ulazom u podestatovu palaču u Rovinju. Zatim razgovarali smo o različitim drugim javnim narudžbama poput lože, zatim pretorske palače, fondika za žito i bratovštinskim crkvama, i to crkvom, te su crkve, iako su bile naravno praćene od strane bratovština i većinom su u njih ulagali zapravo članovi bratovština, također su bili kontrolirani od strane mletačkih podestata. Stoga je ta kontrola i državna i komunalna bila nešto što me posebno zaokupilo, jer sam upravo iz dokumenta koji su bili vezani za djelovanje komune mogla crpiti neke dodatne podatke o arhitektonskim ustvarenjima. Nadalje, zanimalo me također razložiti pred večerašnjom publikom u Pazinskom arhivu kako je funkcionirao sustav obiteljskog vlasništva, jer naime Labin je dosta specifičan u istarskom kontekstu, upravo zbog toga što je postojalo nekakvih 6, 7, 8 obitelji koje su akumulirale gotovo svo bogatstvo, sve nekretnine privatne koje su postojale u Labinu i Labinštini, od terena, kuća i slično, i taj se obiteljski zapravo sustav vrlo bio je, nastojalo se što ga jače ostaviti naravno obiteljskom vlasništvu, pa su tu razvijene različite strategije da se ne razdijeli previše među braćom, ali i da isto tako obitelj nikako ne odumre, ili to bio cilj. Te su obitelji poput Skampikjevih, Negrijevih, Mancinijevih, Batijala i drugih imali palače koje su među najboljim ostvarenjima u Istri. I tu se upravo kroz dokumente obiteljskih arhiva Skampikjevih i Batijala, koji se dijelom nalaze u Pazinu, dijelom u Rijeci, moglo razlučiti kada i kako su se pojavljivali neki određeni majstori koji su gradili ili radili na već izgrađenim, na održavanju već izgrađenih građevina tih labinskih obitelji. Naprimjer, jedan zanimljiv majstor bio je Giovanni Pietro Lapicida, koji se pojavljao na natpisu na jednoj bratovštinskoj crkvi u Labinu, a iz dokumenta obiteljskog arhiva Skampikje znamo da je radio i na njihovim obiteljskim građevinama. S druge strane, pojavljuje se recimo u 18. stoljeću jedan zapravo udineški majstor iz Epoču Sepe Martinuci,
koji će raditi i za materijale neke procjene i očito i neke druge radove. Nažalost, ne možemo ga baš povezati sa onom Krasnom palačom, koja je možda jedan od najboljih primjera barokne stambene arhitekture u Istri. Međutim, definitivno je našao svoje tržište, bar na mikroregionalnoj razini, jer iz pak arhiva Creske župe, koja se danas nalaze na Krku, znamo da je radio Creski zvonik, onaj kako se danas on pojavlja. Stoga sam ovim kratkim krokijem zapravo dviju radionica koje su koliko toliko dokumentirane, što natpisima, što arhivskim dokumentima, zapravo pokazala tu aktivnost graditelja, pa ako ne baš arhitekata, na Labinskom polju.